bolnice dr. Ivo Pedišić, a koliko čujemo od ravnatelja, sve dobro funkcionira, svi koji gravitiraju dobivaju odgovarajuću zdravstvenu skrb i hvala vam puno na tome. Ništa god još budemo mogli pomagati, ćemo pomagati kao i dosad i drago mi je da je ministar ovdje praktički pola vlade u onim potresnim trenucima, čudo ste napravili i vidjeli smo se i tada, tako da vam evo još jednom od srca zahvaljujem. Hvala vam. Poštovani predsjedniče, članovi vlade, poštovani župani, evo ja vas svi skupa pozdravljam. Hvala vam na današnjem dolasku, jer to je znak da nismo sami, da ćemo sigurno moći sanirati i rekonstruirati ovu bolnicu. Mi smo se borili sa COVID-om, borimo se sad i borimo se još uvijek, borimo se i sa potresom, ali nastojimo što smo radili cijelo vrijeme, pružiti punu zdravstvenu skrb za sve žitelje Sisačko-moslavačke županije. Želimo da ona bude i kvalitetnija i da se ova bolnica dalje razvija. Obnovili smo, naš središnji paviljon radi u punom kapacitetu, obnovili smo zgradu kirurgije, odjel oftalmologije, odjel dermatologije na Jodnom se obnavlja, dobili smo nove prostore u Mošćenici, u kojoj smo smjestili odjel pulmologije, palijative dugotrajnog liječenja, smjestili smo u njega i polikliniku. U tijeku je izrada projektne dokumentacije za 4 velike zgrade, tako da ova bolnica, nadam se da će ova bolnica i tekako imati svoju budućnost i da ćemo uspjeti uz pomoć svih vas ovu bolnicu završiti. Tako da ovo je vrijeme Božića i novogodišnjih novih godina, tako da bi ja želio zahvaliti svim našim donatorima koji su nam pomogli. U prvom redu vama, predsjedniče, i vašoj vladi, našem resornom ministru, našem županu, ali i brojnim pojedincima, udrugama, tvrtkama koji su nam pomogli. Ali ono što moram još uvijek reći, još uvijek ne možemo sami, još uvijek nam treba pomoć, pa vas molim da nas ne zaboravite. Hvala vam na dolasku. Puno hvala, svako dobro, evo malo za Božić, par dana zakašnjenja, ali svako dobro u novoj godini i tu smo. Hvala.